Je. Pa ćemo evo sada i službeno početi. Dobro večer, želim vam svima ugodnu večer i želim vam da se dobro osjećate večeras. Nadam se da neće biti dosadno. Dobit ćete dosta informacija. Ima dosta novih ljudi tako da ćemo objasniti sve od početka. Prije nego što i krenem, želio bih pohvaliti splitsku ekipu ova tri dana što sam bio dolje je bilo fantastično, stvarno ljudi žele raditi, napunili su salu, tako da ću, bit će mi jako drago da sljedeći mjesec ponovo odem tamo i da posao koji smo sada nedavno pokrenuli da multipliciramo. Tako ćemo napraviti i sa nekim drugim gradovima, sljedeći će biti Zagreb pa neki grad u Srbiji, Novi Sad ili Beograd, vidjet ćemo gdje pa nastavljamo. Evo sa e, uspjehom. Jedna informacija ovih dana je e, jedan veliki event skup u Parizu. E, od nas nije nitko išao, ali moji prijatelji iz Mađarske su tamo, evo vidim da su i danas poslali slike iz Pariza neki Eiffelov doran je tamo, e, tako da e, znamo sa sigurnošću da, da su tamo i na, da su na dobrom mjestu. Večeras ću ja dobiti neke informacije od njih, pa ćemo to onda i proslijediti. Evo dakle, e, općenito što je Skyway, e, zašto se o tome sve više i više govori. E, uskoro će biti i na medijima kod nas, jer u nekim zemljama kao što je Rusija, Bjelorusija, Mađarska, Poljska, Češka, tamo se dosta spominje, dalje Indija, Ujedinjeni Arapski Emirati, evo sada i Đakarta, Indonezija, Filipini, Austrija i tako dalje, znači sve više i više se spominje. Skyway je jedna nova generacija transporta i sada se pitate što mi ovdje radimo zašto slušamo webinar da bi mogli shvatiti ovaj, ovaj projekt, moram vam objasniti sve iz početka i na kraju ćete vidjeti kakve koristi možete imati. Dakle, radi se za nas u za jednoj poslovnoj mogućnosti, mogućnost investiranja, a za one koji se žele aktivno baviti, znači dodatna mogućnost zarade koja je izuzetno zanimljiva za sve ljude E, bilo gdje živjeli. E, začetnik skyway gospodin Anatolij Eduardović Jurnicki, to je jedan poznati ruski znanstvenik, inovator i on je u skyway -u, e, glavni konstruktor. Ima mnogo patenata, preko 200 znanstvenih radova i prvi je čovjek Skyway grupacije. Ovog puta nećete vidjeti ovdje poslovnu sliku, zato što smo prešli u jednu fazu gdje e, su se stvari sa papira prešli u stvarnost, dakle e, projekt je po, polako e, oživljava i počinje funkcionirati. Prvog e, sedmog ćemo u okolici Minska, u Marini Gorki, e, biti, bit, pozvani smo svi tamo, tako da ćemo biti tamo na predstavljanju pet novih vozila i četiri traka, četiri vozne trase gdje ćemo moći uživo sve to vidjeti. Očekuju između 3 i 4 ljudi. Mi smo neki već kupili karte. Evo ovih dana ćemo uzeti ulaznice, naravno sve po popularnim cijenama, tako da vas i ovom prilikom pozivam svakoga tko još želi, može se prijaviti, pa evo da zajedno otputujemo, budemo tamo četiri dana, da vidimo o kakvom projektu se radi. Ima jedan tim u Minsku koji broji danas više od 220 inženjera, stručnjaka. Za svaki program koji im je potreban, oni okupe nekoliko stručnjaka i na taj način usavršavaju još više ovaj prekrasan projekat koji kažem već funkcionira. Kome je Skyway potreban i zašto? Skyway je jedna vrsta prijevoza koja nije željeznica klasična, nije zračni promet, nego negdje između. Ako pogledamo europske gradove, samo evo, mi živimo tu u Europi, odete u neki bilo koji veći grad, pa evo već Zagreb, Beć, Beograd, pa zatim Budimpešta, Frankfurt i tako dalje, možemo se uvjeriti da su guže. Pogotovo kada se stvara čep kada ljudi idu na posao ili odlaze kuće sa posla. Grade se u nekim gradovima metroji, koji su jako dobro rješenje, ali recimo zamislite sada u Splitu ili u Rijeci sagraditi jedan metro, nemoguća misija. Prvo i financijski, izuzetno je skupo, a zatim i za održavanje, i jako jako veliki projekat koji možda nikada neće biti neće se nikada isplatiti Skyway je puno jeftiniji u odnosu na modernu klasičnu željeznicu dakle ovo govorimo o najbržim vlakovima koji se voze u francuskoj ili u japanu ili u kini koji voze po nekoliko stotina kilometara na sat puno jeftinije za održavanje, tako da je brzi povrat uloženog i tu su investitori, veliki investitori, zanim, njima je to zanimljivo i njima, tu oni vide svoj interes. 4 do 5 puta brži prijevoz nego klasična željeznica i u gradu, a i van grada. U gradu se vozi do 150 km na sat, a van grada trenutno ograničeno na 500. Čim se budu dobile dozvole, ići će 800, a teoretski mogu postići brzinu i preko 1250 km na sat. Neovisano bilo kojim vremenskim prilikama, čitave godine se može koristiti, ne postoje prepreke, zato što su na stupovima u gradu od 3,5 do 15 metara, a van grada od 10, 15 pa čak i do 35 metara i do 35 metara u e, vodi, rijekama, moru na koje je potrebno. Je. Potpuno će se pokretati sa obnovljivim izvorima energije i ekološki su znači 100% čisti. Oni su rekli u Skywayu da neće potrošiti ni jedan kilogram fosilnog goriva, tako da je to jako, jako važno. Tihi su 65 decibela. I ono što je na ovoj prezentaciji na zadnjem mjestu, a možda bi trebalo staviti na prvo mjesto, je siguran prijevoz. Oni kažu da je stopa smrtnosti nula. Znači, ne, ne postoji mogućnost sudara i e, to je jako, jako važno. Koje vrste prijevoza imamo? Imamo gradski prijevoz trenutno su gotova vozila Unibus i Unibike. Unibus su vozila koje će zamjenjivati razna kombi vozila od 7 mjesta, 8, i zamjenjivat će tramvaje, autobuse, vlakove, šinobuse itd. Od 14 do 168 osoba se mogu povezati. Tu će biti razdaljine cirka 200 km. Znači ne postoji mogućnost sudara, gužve, neće biti, oni idu kontinuirano. Teretni program isto od izuzetnog značaja, pogotovo za industriju, tamo gdje je nemoguće napraviti, doći sa kamionima ili nekim vlakovima, teretni program može postići čak do 60 stupnjeva kosine dakle na vrhu brda se napravi jedan rudnik ispušta se dolje u more gdje se napravi jedna luka to je sve u Skyway projektu i dođu brodovi tovari se ono što se vadilo iz rudnika i ide dalje na preradu Brzina je 120 km na sat, razdaljina neograničena, znači može od Barcelone do Vladivostoka biti povezano. <gled> Juni nama najatraktivnije, nažalost njega nećemo moći vidjeti sada još u Minsku, ali za nekih šest mjeseci do godine dana će vjerojatno i on biti u pogonu. 500 km na sat brzina i kapacitet 500 osoba, nemamo ograničenja razdaljine. Znači 2000 km praktički za 2 sata za 4 sata pređe. Evo nekoliko slika kako to izgleda. teretni program, imamo 16 izvedenica, na taj način je moguće od rasutog tereta, tekućeg, ovako u kutijama, znači napraviti tračni prijevoz, znači izuzetno e, brzo. Ovo je jedan tip unibike evo baš sa tri sjedala. E, oni se mogu postaviti bilo gdje u gradovima, da li za rekreaciju postoje uni bajkovi gdje ćete moći raditi nekoliko vježbi znači dok se vozite možete trenirati zatim imamo u raznim ritovima nacionalnim parkovima parkovima prirode mogu se povezati znači turistički dio par rečenica samo o ovoj vrsti željeznica. Jedan od razloga zašto je povišen iz toga, zato što otpor zraka je mnogo niži ako se vozilo ne kreće na dolje na podlozi. Tako da do 45% se može uštediti i automatski znači puno lakše se kreću i manje energije troše. Onda o što se tiče tračnice, ovo na lijevoj strani možete vidjeti klasičnu tračnicu koja je za više tipova vlakova, znači teretni i za brzi vlak za šinobuse, a posebne tračnice su u SkyWay -u koje su vrlo precizno napravljene i stvaraju puno manje buka i veću udobnost prilikom kretanja, pogotovo na velikim brzinama. Jedna klasična tračnica za Unispeed će izgledati ovako, odnosno već izgleda. Čelična glava u sredini beton sa pomješanom specijalno sa gumom i čelične sajle koje će osiguravati elastičnost čvrstoću i po mogućnosti ako bude trebalo zatezati. Toliko o tehničkim detaljima, ne bi toliko ulazio zato što ako nekoga baš to zanima, možemo sjesti porazgovarati, a ima literatura, ima gotovo sve i na engleskom, dakle nije samo na ruskom. Kotači su ujedno i elektropokretači, na taj način troše manje energije, ne gubi se energija na prijenos, ovo sa desne strane je za Unibus, a sa ljeve strane za Unibike, dakle mali elektromotori koji se vrlo lako mogu i zamijeniti, <skup> imaju dugo trajnost. Unitski linearni gradovi, isto jedan odličan projekt. Nismo jedini koji to prakticiraju, već se i u Južnoj Koreji. Prošli mjesec sam čitao da su napravili jednu takvu sličnu zgradu, ali nisu imali čime povezati, po tome smo jedinstveni u svijetu. Tako znači, stambena zgrada, kod ne znam 20-30 katova, mogu sadržavati i zelenila, a između njih povezani sa unibusevima ili unibajkovima. Filipini, Emirati su izuzetno zainteresirani da takav projekt, zato što ne narušava izgled, potpuno ekološki je čisto, znači pogod na struju, tamo gdje god je moguće, pogotovo van grada, će se na stupove postavljati do četiri vjetroelektrane i jedna solarna elektrana, a kapacitet po proračunima će biti čak 70 do 80% će koristiti, proizvesti više električne energije nego što je to potrebno znači za prijevoz. Koje su potrebe u svijetu? Pa u EU imamo jako veliku potrebu, od Londona preko Berlina, Moskva, Vladivostok, isto tako i Barcelonu povezati <gled> sa brzom prugom. Australija već planira 40.000 km, a ima nekih projekata u gradu Adelaide koji je gotov projekt i kako se papiri budu rješavali, oni će biti jedni među prvih 5-6 koji će početi gradnju. Rusija ima veliki problem sa teretnim programom iz razloga što je kod njih pardon Kod njih je teretni program vrlo spor, nemaju izgrađene ni ceste kako treba tamo u Sibiru, a imaju mnogo rudnika tako da oni su veoma zainteresirani za to. Zatim tu su Bolivija, Vijetnam, Emirati i tako dalje. Trenutno je u pregovorima uključeno, evo, koliko ja znam 116 projekata, ako možda danas ima 2 3 više, nije bitno. Planiraju do 30 projekata, ali po riječima gospodina Junickog između 10 i 17 on vidi realno da će se potpisati ove godine. Znači, u čitavom svijetu, Kanada, SAD, samo u Houstonu 11 projekata, vrijednosti 10 milijardi dolara. U Indiji su već potpisali, to znate, oni koji ste u poslu, tri ciljana projekta, 15% novaca su indici uplatili za potrebe geodezije i projektiranja, financirali su ga veliki investitori, evo da pokažem, Jar Khand, to je savezna država u Indiji, a ovaj Ranchi i Hazari Bag, evo u tom dijelu, inače to je jedna od uspješnijih jačih regija u Indiji, tako da tu će biti znači taj projekat izgrađen. Naručili su i teretni, i gradski, i Unispeed. Prvo je bilo 75 km, najveće brzine, međutim povećali su na 125 km. I indijci su već dali u novine, možete vidjeti na internetu, već se reklamiraju. Samo za, taj, za, te ciljane projekte, za ta tri, oni će zaposliti oko tisuću ljudi koji će raditi u izgradnji i proizvodnji, tako da Skyway je tu bio uspješan u prodaji, a to je nama najbitnije. Zatim tu su Afganistan i Kolumbija, njima je jako važno za transport litija, Filipini, Indonezija, oni će biti među prvima koji će potpisati. Čečenija, sam predsjednik Čečenije je bio u, u e, Minsku, inače ovi 116 projekata, većina njih su bili poslali svoje delegacije, a neki recimo Australci su već 3-4 put sada bili, pa Indijci su bili nekoliko puta, da ne spominjem sve. Turci su također bili, Turci imaju jedan ogroman projekat od 100 milijardi eura, žele investirati u skijaške centre u okolini nekih gradova i oni su već stavili u novine izglasali su i oni žele biti prvi. Svako želi prvi biti u svijetu. Emirati su potpisali ciljani projekt vrijednosti 1,5 milijardi dolara. 500 milijuna su uplatili na Skyway račun, dakle to je četvrti ciljani projekt i koji je već znači djelomično plaćen. Emirati žele biti prvi isto i zato su uplatili da se već počnu raditi na proizvodnji ovih vozila. Slovačka imamo, koliko ja znam, 4-5 projekata, Mađarska ima 3 projekta. Austrija, Austrijanci su slali delegaciju kao i Njemci i sada će austrijski predsjednik biti negdje u petom mjesecu ugošćen i za njega će posebno jednu prezentaciju pripremiti kako u Beću do 2025.27. osloboditi se benzinskih i dizelskih automobila, znači bit će im zabranjen u užem dijelu grada i žele tamo znači, Skyway projekte, tako da jedan veliki projekt im pripremaju. A inače i predsjednik Erdogan iz Turske je obećao doći. I ono što je jako važno, jedan od najpoznatijih svjetskih prometnih stručnjaka iz ministar prometa i veze Izraela isto će biti u Minsku. Znači to će sve biti peti i šesti mjesec. Može čak i četvrti. Kakve su potrebe u svijetu? Pa evo... Upravo u Indiji, zašto su išli tamo pa Filipini, Emirati imaju malo više novaca, ali oni isto, znači, ne trebamo spominjati. Kolika je sigurnost voziti se na takvim vlakovima i ja mislim da onaj koji sjedi u kupeju ima, ima sjedalo da taj kao da je dobio na lotu. Tu su i muškarci, žene, djeca, znači svi se voze na istom vlaku. Da bi Skyway e, mogao prodati tu tehnologiju i e, franšizu, oni nisu to mogli prodati preko kataloga, i iz tog razloga su od e, države Bjelorusije dobili 35 hektara da bi izgradili jedan ekotehnopark, to je jedan prezentacijski park gdje će primati, gdje već primaju delegacije od 11. mjeseca, kako je jedan dio otvoren, i ugošćavati znači, važne ljude, političare, velike investitore, da mogu oni doći vidjeti uživo kako to se funkcionira. Ovaj središnji dio, prva trasa je bila izgrađena u 11. mjesecu i kako su to pustili u pogon, već ih je mnogo delegacija posjetilo. Sada je trasa u potpunosti završena prije desetak dana. E, ovaj e, drugi dio u teretni program je, će isto biti završen do 1.7. i brza pruga će dijelomično biti završena. Tako da četiri trase će biti tu e, nama prikazane i e, Moći ćemo vidjeti, a ako nam se posreći i provozati se sa nekim e, busom ili bajkom. Ovdje u produžetku još 15 km, neki kažu 15, negdje piše 16, nije bitno. Bitno je da će se speed tu moći postići brzinu od 500 km na sat, tako da ono što se testiralo u San Petersburgu, sada će se ovdje u stvarnosti znači, sve isprobati i testirati. Evo dakle, znači, prvoga ove godine oko 3 do 4.000 ljudi će posjetiti ovaj Ekotehno park. Na taj način ćemo se još dodatno uvjeriti u ovaj, ovaj posao. Ne znam da li sam rekao, Skyway nije MLM kompanija, dakle daleko od toga, niti će to biti. Mi smo samo tu u jedna pod grupa jedna sestinska firma Skyway Capital nas su angažirali da pomognemo u radu sa malim investitorima. Ovo je već u Minsku, u Eko u 11. mjesecu, kako su isprobali taj Unibike. Sjedalo izuzetno udobno, lijepo je sjediti na njemu i to je isto naravno njihov proizvod, sve njihov patent. Ovako izgleda, dakle, ljudima se sviđa. Jedan Unibike. Ovo je sa jednog sajma, znači možete vidjeti lijevo Unibike, a u pozadini desno Unibus. Ovo je bilo u Bjelorusiji jedan mali sajam. Evo, tako izgleda certifikat. Znači svaki onaj koji kupi dionice u Skywayu dobit će e, certifikat sa rednim brojem. Evo vidite ovdje 60 milijardi, 130 milijuna, 114 950 dionica je izdano i 1 dolar nominalne vrijednosti. Dakle, jedna dionica će vrijediti 1 dolar, a mi sada imamo mogućnost kupovine Ovih Skyway dionica sa puno većim e, diskontom Samo da vidim gdje je ovaj. Evo još ćemo pokazati nekoliko slika. Negdje mi je povijedao paketi. A evo, imamo ga ovdje. Uh, slika govori više od tisuću riječi, pa ćemo malo pogledati. Inače, oni su bili na Berlinskom sajmu. To je Inotrans svake dvije godine su održava. Bude između 120 i 140 uh, Izla, iz 120 i 140 zemalja budu izlagači širom svijeta. Ovo je e, sajam u Đakarti, u Indoneziji, koji je sada zadnji tjedan u trećem mjesecu održan. Evo ovdje vidite gospodina Viktora Baborina koji je drugi čovjek u kompaniji, i Aleksu Hodejev, koji je isto član upravnog odbora. Evo tako, I djeca, i vojnici, svi su dolazili gledati novu tehnologiju koja će zavladati svijetom. Evo dakle nekoliko slika. Inače, ovo novac što se skuplja uplata, uplata dionica. Oni troši na izgradnju ekotehnoparka, na plaće, tih radnika i na ove izložbe znači širom svijeta gdje će se predstavljati. Evo, Alex je malo viši čovjek. Napravili su jedan biznis meeting. Bilo ih je manje nego nas u Splitu neki dan. Evo ekipa, to su dakle, suradnici SkyWay Capitala iz Indonezije. Sada idemo u Slovačku, to je bio jedan seminar prije nekih dva mjeseca. Direktor SkyWay Capitala, Kudrašov. Ovo je dodjela priznanja za nove mastere. Evo, čovjek koji je odgovoran za Slovačku i koji je doveo velike investitore iz Slovačke i iz Ujedinjenih Arabskih Emirata. Važna osoba. Evo naša delegacija iz Hrvatske i iz Mađarske u Slovačkoj. Ovdje je bilo predstavljeno e, za top eksperte. Trenutno imamo pet top eksperta, to je najveći nivo u Skyway Capitalu. Sad se selimo u Berlin. Gospodin Laslo Sivoš, regionalni voditelj za Mađarsku. Evo on je upravo u Parizu. Išli smo tamo u Berlin. To je bilo negdje oko 29. na Saja. Evo tu sam prvi put vidio Unibike. I baš mi se dopalo i kvaliteta izrade, aerodinamika, sve. Vidi se da nije od jučer, gospodin Junicki je na tom projektu radio čak 39 godina. Evo vidite kako je to usko vozilo, dakle to je za dvije osobe i može ići brzinom do 150 km na sat po potrebi, a možete raditi i vježbe u njemu, dakle neke nožne vježbe za ruke, to su napravili u suradnji sa slovačkim bodybuilderom koji im je dao tu ideju. Sada sam već u Unibusu. Unibus je zamjena za tramvaj, za mikrobuseve. Znači 14 mjesta, od toga dva sjedeća. Pitali su zašto nema više sjedećih mjesta, pa zato što u tramvaju se vozite trucka se na sve strane i lakše je sjediti, Međutim, u junibusu e, evo ovako izgleda ta druga strana, malo da se uhvatite, da se naslonite, vozit ćete se 2-3 minute, a mnogi ljudi za to kratko vrijeme ne žele sjesti. Evo gospodin Viktor Baburin, znači desna ruka e, gospodina Junickog, Aleksu Hodejev, član upravnog odbora, evo to smo baš u Unibusu. Lasto Sivošnjega sam rekao. Ovo je važna ličnost, gospodin Robert Hook. On je bio ministar prometa i veze Australije i sad je glavni i odgovorni za australske projekte. Dakle, on je veza koja spaja Skyway i Australiju. Nedavno su potpisali sa jednom velikom Ameri australskom građevinskom kompanijom koja će tamo i proizvoditi sve što je potrebno za Skyway projekt i tamo će i naravno postavljati i graditi. Ali, već su bili dva put su slali delegacije u Minsk. Jedan put da vide kako ta tehnologija funkcionira. I sada nedavno, sigurno ste čitali ili gledali na Youtube bilo je riječ o sigurnosti. Dakle, poslali su ljude koji će certificirati i izdati dozvolu homologaciju za Australiju. Evo, to je sve znači u Berlinu bilo. Nažalost, nismo mogli puno slika napraviti jer kako je došlo 9 sati, navrlili, nahrlili su ljudi i tu je bila gomila ljudi, mogao sam samo ljude slikati, pa evo, morali smo službenu sliku jednu postaviti. Evo, selimo se u Rigu, u Latviju, Aneta Anđane, ona je član upravnog odbora, inače e, i radi sa Skyway Capitalom, organizacija seminara je njezin e, dio. Tu su bili iz nekih 40 zemalja predstavnici, uglavnom su to bili regionalni lideri, u možda pravi još jedne osobe, ja sam sam bio tada još iz Hrvatske. Nakon završenog predavanja njima je uvijek u e, običaju da se sjedne, da se mikrofon u ruke, u i otprilike jedan sat ljudi mogu postavljati pitanja. Dakle, ovo su sve članovi upravnog odbora. Sergej Sibirjakov koji nam drži međunarodne webinare i Vladimir Maslov koji je zadužen za pravne poslove, a inače inženjer u struci pa nam uvijek daje neke zanimljive informacije. Irina Volkova, ona je zadužena za webinare za regionalne lidere koje imamo svakog utorka. Danas nije bilo, zato nemam nove informacije jer su svi u Parizu. E onda smo se malo rigom prošetali. Lijep, topal, baltički zrak. Bilo je jako ugodno. Svi su u majicama bili. Tako da je bilo fino. Evo jedno vozilo skyway -a. I ono što sam vam dužan, nešto o paketima. Evo ovako, godina. Dakle, sam ovaj projekt, je krenuo daleke 1978. godine, da bi 2014. godine oni e, registrirali jedan holding i e, izdali 60 milijardi dionica i to su podijelili u 15 faza. Dakle, kraj ove godine će otprilike biti, možda čak i ranije, završena svih 15 faza, nakon čega, je plan da se izađe van na svjetsku burzu. U 2014. godini kad su izdali dionice, dali su veliki diskont jer je sve bilo na papiru još, sve, sve su bila samo testiranja i tada su ljudi dobivali čak 1 naprema 1500 kako se faze mijenjaju. Mislim sada nalazimo evo negdje tu, znači na sredini 2017. godine. U devetoj smo fazi, koja će trajati još neki 2-2,5 mjeseca, dakle do prvog sedmog ćemo ući već u desetu fazu. Sada u devetoj fazi za 1 dolar možete dobiti između 100 i 200 dionica, zavisi koji paket uzimate. Kada budemo došli do 15. faze, u 15. fazi će biti 1 naprema 20, znači za dolar ćete dobiti 20 dionica. Kada se bude izlašovana burzu, vidjeli ste na onom certifikatu da je 1 dolar 1 dionica. Evo ga, znači nominalna vrijednost jedne dionice će biti 1 dolar sa danom izlaska na burzu. <hled> Sad imamo neke akcijske pakete, ovi vrijede do 31.5. Jedan paket od 1000 dolara, dva puta po 500 se može kupiti i jedan paket dva puta po 300 dolara, on dobijate 87.000 dionica. Evo na ovoj drugoj slici ću to bolje predstaviti. <kuh> dakle, dva mjeseca po 300 dolara, diskont je 110, znači za dolar imate 110 dionica. Imate 66.000 dionica ćete dobiti, međutim ako platite oba dvije rate u roku 24 sata, dobit ćete dodatni bonus od 21.000 dionica i u vaše ime sa malom pločicom će biti zasađen jedan grm borovnice u ekotehnoparku. Dakle, ukupno za 600 dolara 87 tisuća dionica, koje će na startu na burzi vrijediti 87 tisuća dolara. Sljedeći paket je 500 dolara mjesečno, njega ne morate platiti u odjednom, znači u dva mjeseca. Diskont je 125, 125 tisuća dionica dobivate i dobivate jednu vočku, jabuku, krušku, dunju ili nešto drugo. Najpopularniji paketi za male investitore, za e, sve ljude oko nas su ova četiri. Još su uvijek jako atraktivni jer ovaj prvi startni paket ide na 9 mjeseci i košta ukupno 250 dolara. Međutim, prvi mjesec platite 50 dolara i onda imate još 8 mjeseci po 25 dolara. Znači 9 mjesečnih rata se plaća. Zato što ste prvi mjesec platili dvostruku u ratu, dobit ćete dodatnih 3750 dionica i na osnovnih baznih ukupno ćete imati 25000 dionica. Evo, to je znači najmanji paket koji se može platiti na rate. Sljedeći paket je Senior, cijena je 400 dolara. Sve ove pakete možete platiti odjednom, nemate nekog dodatnog bonusa, dovoljno je znači prve dvije rate platiti i to vam sistem odmah nudi. Senior paket je samo 150 dolara skupi od start paketa, a nudi, evo vidite, 42 tisuće dionice, dakle gotovo dvostruko više. Tako dakle, da je on puno isplativiji ako imate mogućnost. 42.000 dionica za 400 dolara. Steady paket nudi 135.000 dionica za 1.000 dolara. Prvi mjesec 200 i 8 mjeseci po 100. Business Plus ide na 8 mjeseci, prvi mjeseci 400 dolara i onda imate još 7 mjeseci po 200 dolara, ali zato dobijate 270.000 dionica. Često me pitaju ako neko počne plaćati jednu, jedan paket, otplati ratu 2, 5, da li može uzeti i drugi paket. Da, odgovor je da, možete imati toliki broj paketa koliko možete plaćati. Isti ti paketi gdje da bi dobili bonus, dodatni bonus, ne morate uplatiti prve dvije rate, recimo ovaj 250 start paket, plaćate 10 mjeseci po 25 dolara. Dobit ćete 21.250 dionica. Da bi dobili dodatni bonus, kada platite prvu ratu, imate 30 dana da upišete dva nova investitora koji će platiti jedan od ova četiri paketa tada ćete dobiti ukupno 25.000 dionica, tako da si možete odabrati paket koji vama odgovara. Napominjem, registracija u Skyway Capitalu je besplatna, ne možete uplatiti dok se ne registrirate, nakon toga ide verifikacija, dobit ćete jedan poziv, najvjerojatnije iz Rusije ili Bjelorusije imaju tri support centra, odakle će vas nazvat, da vide jeste stvarno osoba, postavite svoje osobne dokumente, verificirate račun i onda imate pravo znači, na bonuse i na sve ostalo što je potrebno. Senior paket 400 dolara, 50 dolara 8 mjeseci, nudi 36.000 dionica, bonus od 6.000 dionica dobijate ako upišete dvije osobe u roku 30 dana. Senior, start sve jedno je znači koji paket. Znači ako imate i Business Plus, Dovoljno je dvije osobe sa start paketom isto dovijete. Sted je 115.000 dionica, 100 dolara 10 mjeseci. I Business Plus 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, znači paket 1800 dolara, isto nudi od 216 ili 270.000 dionica, ako ćete nekoga upisati u roku 30 dana. Inotrans paket, e, tu dobijete 115.000 dionica ako ga prvi put kupujete u ovoj fazi. Košta 1000 dolara i dobijete jedan novčić sa Skywayom kao početni, znači 1 dolar. <kuh> Zlatni neki novčić. E, ako drugi put platite taj paket, dobit ćete 150.000 dionica. Ako ga treći put kupite, imate 200.000 dionica na trećem plaćanju. Četvrti ne možete kupiti, ako želite četiri ili više, onda trebate na nekoga otvoriti račun. Imamo dječje pakete, 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, znači dobija se 87.750 dionica. Studenski košta 150 dolara u 9 mjeseci i dobijate 155.250 dionica. Da bi ta dva paketa kupili, prethodno trebate upisati podatke vašeg ili nečeg djeteta, dakle možete biti tetka ili stric ili ujna, znači nekome drugom, drugom djetetu od 0 do 17,99 godina. Možete upisati, vi ste vlasnik dionica, god maloljetna osoba ne postane punoljetna. Čim se to ostvari, tada dionice prelaze u djetetovo, dakle osobe sa 18 godina vlasništvo i onda on raspolaže sa dionicama. Imamo jedan business start paket, dva puta po 300 dolara, ukupno znači 66.000 dionica. Ako platite oba dva, oba dva mjesečne rate, dobit ćete ukupno 87.000 dionica. Zatim imamo 500 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 675 dionica. <tispo> 1000 dolara mjesečno dobivate se 1.700.000 dionica na 10 mjeseci. I imamo najveći paket mjesečni, ima još jedan, 2.500 dolara mjesečno dobiva se 4.500 milijuna. Znači to je 25.000 dolara ukupna cijena. Zatim 5000 dolara mjesečno. Na 10 mjeseci 9,5 milijuna. I imamo jednokratnih 10.000 dolara. Milijan 800 tisuća dionica, jednokratno 25.000 dolara 4 milijuna 750 tisuća. I za najveći paket. 50.000 dolara, dobit ćete 10 milijuna dionica u ovoj fazi. Svaki onaj koji investira 5.000 dolara ili više, dobit će jedno zasađeno drvo u Ekotehno parku i vjerujte mi ima već puno, puno zasađenih drveća. <kuh> Imamo svi, kad se registriramo, ako idemo na investment, i jednu tablicu. 375 dionica je najmanje moguće kupiti u Skywayu i tu ćete platiti 15 dolara. Diskont je ovdje već vrlo mali, 25. Za recimo 200 dolara dobit ćete 17.000 dionica, a ako želite potrošiti 10.000 dolara dobit ćete 1.800.000 dionica. Najviše moguće je kupiti 150.000 dolara paket, ali ako želite više klikate na plus koliko želite. Svaki onaj koji kupi paket do 16. 2017, dakle još 6 dana, dobit će jedan plaket sa imenom u Ekotekno parku u muzeju. Što je veći paket, to će biti veća slova odnosno veća ta plaketa sa vašim ugraviranim imenom ako netko ne želi onda neka javi da ne želi imati dakle evo ovo smo vidjeli još sam vam dužan marketing plan Svaki onaj koji se registrira u Skyway postaje klijent, čim prihvati uvjete korištenja, dakle potpiše da je suglasan sa time, on postaje partner. Partner dobiva, proširuje mu se back office, web ured, i može uključiti neku osobu. Dakle, dobije se jedan referral link ili može poslati pozivnicu nekome i čim nekoga uključi kada taj investira na sve direktne suradnike dobivate 15% isplate nema tjednog mjesečnog obračuna nego je instant, evo da kažemo, konzervativnu roku od 5 minuta. Na drugu liniju imate 4%, na treću liniju 2 i na četvrtu liniju 1%. Dakle, to svako ima u na samom startu. To izgleda ovako, znači vi ste partner, imate nekoliko ljudi u prvoj liniji, imate 15%, u drugoj 4%, u trećoj 2% i u četvrtoj 1%. Ako ste vi investirali 100 dolara, da li ste platili neki paket u cijelosti ili ste uzeli nekoliko rata, recimo 4 rate po 25, vi ste klijent, eh, konzultant čim upišete još dvije osobe sa 100 dolara i tada već imate na prvu liniju 15, drugu 5, treću 3, 4 2 i petu dubinu 1%. Ako idete dalje, želite graditi posao. Investirali ste 200 dolara, našli ste tri osobe koje su investirali 200 dolara i ukupno vaša investicija i osobe ove trojice i svi ostali u prvoj liniji iznosi više od 2000 dolara, vi postajete lider. Lider dobija 15% na prvu liniju, 7% na drugu, 5% na treću, 3% na četvrtu liniju, 2% na petu i 1% na šestu dubinu. Osim toga, na svu zaradu koja mu sjeda na bonus račun u roku 5 minuta, dobiva još dodatnih 15% na share račun, a iz tog share računa možete kupiti dionice iz one zelene tablice koje smo malo prije pokazali. Ako želite dalje raditi, pomognete tim trima osobama da postanu lideri, investirate minimalno 1000 dolara i vaši lideri, vaša prva linija i vi imate ukupno 5000, vi postajete master. Bodovi, odnosno promet, se ne moraju raditi mjesečno, nego kada se nakupe, u tom trenutku postajete. Dakle, da li ćete to napraviti za mjesec dana ili za šest mjeseci, to ovisi, znači, o vama ništa se ne briše. Nema mjesečne aktivnosti, obaveze kupnje, nema godišnje mjesečne članarine, dakle, nema takih stvari. Nije binaran sistem, nego unilevel, koliko ćete učlaniti, toliko ćete dobiti. Dakle, čist račun duga ljubav. Jedan master dobiva na prvu liniju 15, na drugu 7, pa 5, 4, 3, 1 i do devete razine 0,5%. A na share račun ima još dodatnih 30%. Sljedeći nivo je ekspert, vlastita investicija 5000 dolara, ima tri mastera ekspert i ukupno investicija vaših investicija i prve linije mora prijeći 10.000 dolara. Ekspert dobija 16%, pa 7, 5, 4, 3, 1 i do 20. dubine 0.2%. I ono što je jako bitno, dodatni 40% na share račun trenutno imamo samo još jedan nivo. To je top ekspert. Pet ljudi je to postiglo. Znači trebate imati tri eksperta, vlastite investicije 10.000 dolara i 30.000 u prvoj liniji zajedno sa vašom investicijom. U tom slučaju ćete dobivati do 24. dubine bonus. Još jedan dodatni program za sve one koji želi graditi, Evo, malo ćemo povećati, e, ako ste vi, ne znam, partner na samom startu, imali ste pet prodanih paketa u prvoj liniji, od tog trenutka dobijate dodatnih 1% bonusa, znači nemate 15% na prvu liniju, nego 16%. Ako uspijete do kraja mjeseca e, imati 10 prodanih paketa, dobit ćete 17%, Naravno, unatrag na ove prve ćete dobiti isto kao da ste bili na startu na 17%. Kad dođete na 20 prodanih, onda ćete dobivati 18% i dobit ćete 1% unatrag na sve ove ostale. To ovako izgleda u back office-u. Znači na 5 prodaja 1%, na 10 2% i preko 20 prodaja, dakle 3%. Dakle, ova osoba je u ovom mjesecu imala 62 prodaje, znači 18% na sve direktne suradnike. Tako da je marketing plan odličan, a vrlo je jednostavno motivira vas tako, a onaj koji želi samo investirati, kupiti jedan paket ili više paketa, ne mora nikoga učlaniti. Sačekat će, dakle, da izađe van kompanija na svjetsku burzu. I što uraditi sa dionicama? Imate tri mogućnosti. Zadržati dionice i uživati u dividendi koja će biti sigurno interesantna, pogotovo ako kompanija bude imala 15, 20, 50 na stotine ciljanih projekata jer od svih projekata ćete dobivati dividendu. Druga mogućnost, da uzmete vaše dionice i prodate ih sve i zaboravite ih na Skyway. Imali ste dobru investiciju, dobili ste ih recimo po diskontnoj cijeni 1 naprema 100. Dakle, 100 puta ste uviše stručili vaš kapital. Možete i prodati dio, pa dio imati dividendu. A treća mogućnost je da to će vrijediti samo za nas koji imamo dionice, koji budemo kupili do 15. faze, da dio dionica ili sve prebacite u ciljane projekte. Recimo, sviđa vam se ovaj projekt u Indiji, znate da tamo milion ljudi prođe dnevno, znate da će svaki platiti ne znam, 5, 10, 20 rupija ili 100, ne znam koliko jedna rupija vrijedi u našim novcima, i sav taj promet i uživat ćete dakle, u dividendi iz ciljanog projekta. Dakle, to su tri mogućnosti koje imate. Svaki onaj koji se koji otplati paket ili kupi, otplati zadnju ratu ili kupi neki paket, imat će dobiva ugovor na engleskom i ruskom. Inače taj ugovor možete vidjeti i ranije, ali na vaše ime će biti gotov taj ugovor. U EU roku 5 minuta ćete dobiti certifikat od Skyway kapitala taj certifikat vam je potvrda da ste, znači, otplatili taj paket. Nakon određenog vremena, nekoliko tjedana, nemaju određeno kada, oni taj novac prebacuju u Skyway Holding i e, tada vam se ovaj certifikat poništava, dobivate novi od holdinga, to je onaj što sam malo pokazao, kojega možete, ako želite, i naručiti da vam pošalju na kućnu adresu, oni će vam izraditi jedan takav certifikat i poslati na adresu za svega 10 dolara. Nekada su to plaćali 20. Evo, tako izgleda mogućnost u Skyway Capitalu. Ono što je interesantno, da je vrlo jednostavno, znači možete lako registrirati nekoga, radi se preko mobitela, tableta, laptopa, znači sve sve mogućnosti možete iskoristiti ono što vam više odgovara Registracija upišete broj telefona e-mail ime prezime kreirate password ponovite još jednom i stisnete.